Naš gost je jedan i od najvećih pisaca na našem govornom području. Možemo ga gledati kao pisa Sarajeva, ali i kao pisa Srednje Europe. Osim kao pisac, na hrvatskoj i regionalnoj sceni prisutan je i kao novinar, kao revni kroničar našeg vremena i njegovih junaka. Dok je književnim radom skupljao poklonike i poklonice, novinarski rad mu je pomogao pri skupljanju antipatija, te se danas ne može reći da mu na književnoj i društvenoj sceni fali oponenata. Kako god ga gledali, što god o njemu mislili, dodijelili Miljenku Jergoviću niko ne može osporiti veliko spisateljsko umijeće. Čin se pojavio u svijetu književnosti sa zbirkom pjesama Observatori Varšava i zbirkom priča Sarajevski Marlboro, svima je bilo jasno da je na domaćem književnom nebu sinula naročita zvijezda. Dragi Miljenko, hvala što si pristao gostovati u ovoj emisiji. Čast mi je zadovoljstvo imati te u studiju za gost. Hvala tebi što si me pozvao. Uh, zamislio sam da, da, da povod ovom našem razgovoru bude 40. godišnjica olimpijade koja se obilježava u Sarajevu i svijetu. Zanima me, Miljenko, ti si u vrijeme olimpijade napunio 18 godina uh, punoljetstvo. Dakle, kakva je tvoja slika Sarajeva tog vremena danas? Dakle, ja u vrijeme olimpijade još nisam napunio 18 godina. Palilo ti je nekoliko mjeseci. Napunit ću kraj maja. Uh, a moje kompletno sjećanje na olimpijadu je na jedan vrlo neugodan i traumatičan način obilježeno time što sam ja te godine u augustu išao u vojsku. A meni je do dan danas odlazak u JNA i, i ovaj, tih 15 mjeseci u JNA apsolutno najstrašniji period mog života. Gore od svega drugog. Ja ne sanjam ni rat, ni, ni, ovaj, ni razne traumatične stvari iz svog života. Jedino što sanjam je vojska, kako se sutra skidam i kako su mi ukrali sve stvari iz kasete. Neću se moći razdužiti i zadržat će me tu za cijeli život. Nisi za vojnika Ne, ne, ne. ne, ne. Ovo, pogotovo, pogotovo taj cijeli neki koncept ovaj, odlaska u je zbog nečega meni strašno bio, na nešto nasio. Uh, tako da je meni sjećanje na olimpijadu potpuno obojeno obojeno time. Ali, ali to, to je bio jedan, uh, jedan potpuno iz današnje perspektive neopisiv doživljaj. Uh, recimo njega bi se moglo objasniti samo preko nekih Uh, jako negativnih doživljaja uh, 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 recimo uh, ljudi su potpuno u životu rasuti uh, ne znaš pola svog komšiluka, ne znaš ono ljude s kojima radiš i onda vas odjednom ujedini recimo zemljotres taj zemljotres u zagrebu je bio recimo taj taj neki ono snažan ujedinjujući moment koji je mene podsjetio na dvije stvari. Na početak ovaj, rata u Sarajevu, početak opsade u Sarajevu i na početak olimpijade. Dakle, olimpijada je isto što i zemljotres i što i uh, početak rata samo, što je danas nezamislivo, samo pozitivno. Dakle, neki, neki uh, euforično lijepi i pozitivni kolektivni događaj kolektivno uzbuđenje uvjerenje da, da da ili smo se zatekli u raju ili je to put u raj sa kojeg nikad nećemo skrenuti nazad nikad se više nećemo vratiti u ono nešto grozno prije uh, recimo pred uh, početak olimpijade je bila neka baš strepnja, strah uh, od toga što uh, nije bilo snijega. Ni na Bjelašnici, na Jahorini pogotovo, u Sarajevu. To je bila baš neka godina kakvih prije 84. nije bilo. Nigdje, nigdje, nigdje nije pao snijeg. I to onako baš bila panika, baš je bio strah. Pa šta ćemo sad? Mislim, ono, ode sve u vražiju mater ovaj, ono, svi su se bojali te situacije bez snijega. I dva dana prije. I 48 sati prije počinje onaj veliki, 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 pravi, cijelonočni sarajevski snijeg. I cijeli grad, ono, malce ne ono, svi živi ljudi, su stajali na ulici, stajali na prozorima, ono i u nekom Felinijevom filmu gledali kako, kako pada snijeg. I recimo, meni najjače sjećanje na olimpijske, zimske olimpijske igre u Sarajevu je to padanje tog predolimpijskog nevjerojatnog snijega. To je baš bio neki čaroban trenutak kojeg se svi sjećaju I onda svi izlaze na ulicu da čiste taj snijeg. To što je, je baš to, zapado. To je što bi se reklo ovaj, sljedeće jutro. Da, u, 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 grozno je zapado i svi su, sili yes, Jesi ti Miljenko se odao kolektivnoj euforiji, uzgrabio lopatu i na se očistio ispred zgrade makar? E, najprije ne, naravno. E, između ostalog i zato što se Petarevac, ja ne znam jesi ti ikad bio na se Nisam, nisam, Sepetarevac, to je za mene izmišljeno ti je ovako, ovakva nizbrdica, Znam iz tvojih opisa, nosili su od ozgog, seljaci na pijacu stvari, jel? Tako, kako bi ti rekao, tu nema, ovaj, to je jedna uh, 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 mahala i tu nema zapravo gdje i kako da se čisti snijeg osim ispred svog ulaza da nekako da možeš kapiju otvoriti. Ovaj, I to je otprilike bilo to I, i prošla je ona, ovaj, prošla je ona ralica koja je naokolo nabacala snijeg, ovaj, i problem s tom bralicom je naravno uvijek bio taj što ona prođe i djelomično, djelomično očisti snijeg, ali zapravo, zapravo ogoli led. Uh, I onda stvar još bude, uh, bude još puno gora. Jesi ikad pokušao svojim Volkswagenom izići gore, a se petare vas po ledu? Znam da si bube ja vozio. Izlazio, ja sam izlazio i bubom i fičom uz, uz sepetarevac pod snijegom. Pod ledom baš ne, jer pod uh, ledom nije moglo ništa gore uh, nego je sve ostajalo dole pa dok, dok, taj, led, dok taj led ne ode. Inače, to je, to je bilo naše cijeloživotno ili uh, sankalište cijelog našeg djetinstva. Kreneš od ozgor, i stuštiš se do, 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 do Mejtaša, a neke prethodne generacije bi se stuštile i do Titove, ali u vrijeme mog djetinjstva to više nije bilo to više nije bilo izvedivo. I ovaj, jedino što su nam tu nevolje radile, naš ono, nene, koje bi otprilike ujutru u pet uh, lug ne znam, znaju li ovdje ljudi uopće šta je luk? Pepeo, luk recimo. iz peći bi iznosile pa posipale. Da napakoste na ljeci. Ne, nego da mogu hodati. <laughs> a da, na, da. nama bi napakostili da. Ovaj, dakle, vrijeme olimpijade vrijeme jednog kolektivnog zanosa i optimizma. Naročito u Sarajevu, u cijeloj i i Hercegovini. Međutim, uvertira za tu olimpijsku godinu nije bila tako vedra. 83. negdje u, u augustu, čini mi se da završava onaj sarajevski proces. Da, sredinom uh, augusta su presude bile. Tamo je uh, najpoznatiji optuženi osuđenik je Alija Ize, Izebegović, da. koji će kasnije postati predsjednik, bio je i jedan pjesnik, Džemaludin Latić. Tako je. E, koliko je taj sarajevski proces stvarno odjeknuo u Sarajevu i Bosni i Hercegovini? I ova, je li e, ta nevolja pomiješala se s tom ljepotom olimpijade? I ima li u životu čiste radosti? U životu naravno nema čiste radosti. A e, taj sarajevski proces je bio zapravo... Neki Posljednji, uh, posljednja velika, ali baš velika manifestacija nekoga uh, mraka kojeg smo mi zahvaljujući optimizmu sjećanja do danas već pozaboravljali, pa smo naprosto zaboravili da taj jugoslavenski socijalizam koliko god bio liberalniji od šta ja znam socijalizma u Rumuniji, Čehoslovačkoj ili Sovjetskom savezu u pojedinim trenucima nije bio ni najmanje ugodan, a neke ljude je koštao i e, e, života i, i, i pameti i, i duše i porodice i svega ostalog. E, taj Sarajevski proces je baš bio jedan od tih jedan od tih i takvih trenutaka. To je trajalo, e, Boga mi, skoro dobrih pola godine od tog velikog i zloslutnog masovnog hapšenja i privođenja po gradu koje se odvijalo u martu 1983. Kad e, su naprosto krenuli po kućama, što bi se reklo, uglednijih muslimana, uglednijih muslimanskih vjernika, ali ne samo vjernika, nego recimo i onih koji su bili u partiji, a po nekoj osnovi su bili sumnjivi da možda, što bi se reklo, ne inkliniraju. I, dakle, trajalo je prvo mjesec dana tih privođenja, maltretiranja i zastrašivanja, što se naravno nije pričalo po komšiluku. Jer po komšiluku se ništa nije pričalo, ljudi su se u takvim situacijama plašili jedni drugih, a pogotovo je, bi se tad produbio onaj, kako bi se reklo, ona vrsta specifičnog međunacionalnog nepovjerenja ili međunacionalnog straha. Jer čak i ako si najbolji bio sa komšijama, ako su komšije ovaj, muslimani, jer onda se to nacionalno određenje tako imenovalo, a ti si recimo Hrvat ili ti si, ti, si, ti si Srbin. I ako traje, što bi se reklo, velika akcija protiv islamskih fundamentalista, kako se to onda, onda govorilo, ti kao Hrvat ili kao Srbin, bez obzira na sve dobre komšijske odnose, prema tebi nije postojalo potpuno povjerenje. Što je totalno logično, jer trenutno nisu tvoji na tapeti i nisi ti potencijalno ugrožen, nego su ovaj komšini potencijalno, potencijalno ugroženi. Naravno, postojale su i sasvim obrnute situacije. Nakon 71. su Hrvati u Sarajevu, što bi se reklo, vidjeli svoga Boga, mnogo više nego Hrvati u Zagrebu. Ovaj, Srbi u nekim drugim... Sve je to eh, kod nas u Bosni bilo eh, po strogom nacionalnom ključu. Ako bi danas eh, nagrabusili kolektivno muslimani, budi siguran da će, sutra, da će sutra ono, druge, Hrvati da. i Srbi doći na red. I uh, ta cijela godina, uh, pogotovo taj dio godine do te uh, donošenja presude, uh, to je bilo prestrašno i, i to je bilo užasno neugodno. I atmosfera u gradu je pretpostavljam. I uh, atmosfera u gradu je bila kombinacija neke lažne predolimpijske euforije i straha, nekog leda. A pri tome. Uh, i vlasti su imale problem sa vlastitim montiranim političkim procesom i sa činjenicom da dolaze olimpijske igre. I onda su udesile to, to recimo me podsjeća na ove današnje, to je, mislim, ono, ko da gledaš ovaj, ove, e, kako bi se reklo, hrvatske e, e, veličanstvene velike suce, kako bi rekao e, premijer, kao da gledaš Ivana Turudića kad sudi Sanaderu i to te, te te ono kad kad proces udešava u skladu sa potrebama višnjih bogova pa je tako udešeno da donošenje presuda bude u neko gluho augustovsko ili kolovoško doba kad su svi na moru i kad će cijela stvar nekako prirodno najmanje odijeknut ne samo u sarajevu i u bosni nego računalo se nekako i u svijetu i svijet nekako neće primijetiti šta mi u Sarajevu zapravo radimo pripremajući se za zimske olimpijske igre. I to je, i to je, bilo, to je bilo od to. Ali, uh, ali to je recimo, ja sam nedavno ovaj, pišući taj svoj neki veliki, kako bi se reklo, romaneskno dokumentaristički tekst o 1983. godini pisa upravo o tom sarajevskom procesu i, i zapravo e, neobično je i strašno je da taj i takav događaj nije nije e, kasnije dobio ni svoj, ni svoj e, pravi roman a o recimo filmu e, da i ne govorimo jer je ta stvar i jako romaneskna, i jako filmična, ali samo pod jednim uvjetom. A to je da ne radiš od toga nacionalističku paradu. A kod nas ljudi o takvim stvarima ne znaju ni govoriti, ni pisati da ne naprave nacionalističku paradu. To je teško uvijek, da. da. Ta, dakle, dolazi nam ta 84. i ona je u nekakvoj priči o sar koju pričaju o Sarajevu i koju Sarajevu, ako se može reći tako, priča o sebi. Ona je početak e, gradnje nekih suvremenih mitova o Sarajevu, tako sam to doživio otprilike, temelj nekih mitova kojih će se kasnije nastaviti e, granat što kroz nadrealiste, što kroz filmsku umjetnost, e, kusturica. Z, e, zanima me kako, Miljenko, gledaš na odnos Sarajeva prema graditeljima tih mitova što vi spomenuti, recimo, Karajlić i Kusturica jesu. E, dakle, oni su otišli iz Sarajevo, znamo sve njihove nesporazume, ali to se malo čini histerično e, sa, sa obje strane. Pa, e, Jer prošlo je puno vremena. Prvo, e, treba reći da se nekim dobrim slučajem, ili možda i zlim, ko zna. potrefilo to e, da se v, e, vrijeme olimpijade pogodilo e, sa vremenom e, procvata novog primitivizma, dakle, bendova, e, zabranjeno pušenje i Elvić i Kurtović, plus bomba i štampa, e, vremenom radijske pa televizijske top liste nad realista. Vremenom dva e, genijalna filma Emira Kusturice, dakle, sjećaš li se Doli Bell i Otac na službenom putu. E, I recimo vremenom e, u kojem Sarajevska svjetlost sa urednicima Ivanom Lovrenovićem, e, Stevanom Tontićem, e, ali i o Misakovićem i ostalima postaje najmoćnija e, knjižka i književna izdavačka kuća u Jugoslaviji. To, to se nekako e, nekim lijepim slučajem potrefilo i da tad je stvoren mit o tom e, kulturnom, e, e, kulturno umjetničkom i darovitom i duhovitom i pametnom Sarajevo. Uh, dio tog mita je taj autentični filmski geni Emira Kusturice, uh, od kojeg u toj generaciji, u sljedećim generacijama, uh, većeg nije bilo, niti će biti šta god ko o tome mislio. Ta dva prva njegova filma, to je, to je uh, ono, što su, uh, uh, ono što je Joyce za Dublin i što su uh, Dublinci, ovaj, joyce za Dublin, to su prva dva filma Emira Kusturice za Sarajevo. Dakle, ta dva filma su stvorila uh, uh, imaginarni identitet tog grada. Uh -huh. E sad... Šta se zbivalo nakon 1992. godine? Gdje je ko i kako otišao? Ko je kasnije zastupao kakve stavove i šta je ko kasnije govorio? To je potpuno druga stvar. Ali ti ako želiš imat svoj grad, ako želiš imat veliku priču o svom gradu i uh, na kraju krajeva, ako želiš biti uh, jedan određeni uh, uh, kulturno-umjetnički svijet, ukoliko želiš imati neku, neku svoju živu tradiciju, onda se sa takvim stvarima moraš znat nositi, onda takve stvari moraš E, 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 znat e, apsorbirat, a ne bavit se e, 30 godina nakon rata sa e, progonom ljudi koji onako nisu tu. Meni se to, meni se to, ovaj, meni se to tako, tako čini i uvijek mi je žao kada se pokaže da je to, da je to takvo moje mišljenje apsolutno apsolutno manjinsko i da je na kraju krajeva to takvo mišljenje to takvo moje mišljenje apsolutno ozloglašeno jer stvari su, stvari su uh, uh, vrlo jednostavne uh, ti možeš ljude uh, prognat iz svoje kulture i iz njihovog grada uh, ti se možeš njihovih dijela odricat, ali samo računaj da će to biti trajno i da e, nema ne, nema nema nazad. Kako bih rekao, e, Hrvati su e, jednom istjerali Ivu Andrića iz Hrvatske književnosti. I to je to je ostalo zauvijek. Danas je Ivo Andrić e, veliki jugoslavenski pisac i Nobelovac, e, veliki srpski pisac i Nobelovac, veliki bosansko-hrvatski pisac i Nobelovac, dakle veliki pisac bosanskih Hrvata. Ali s hrvatskom književnošću Ivo Andrić nema nikakve veze ta je književnost e, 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 iz sebe istjerala ta se književnost od njega ogradila ta je književnost njega ukinula ja mislim da to e, da ta vrsta e, histerije nacionalističke histerije izolacionizma nema nema nekog smisla ni u slučaju hrvata i ive andrića Uh, ni u slučaju uh, Bošnjaka i Sarajeva i Emira Kusturice, kao ni u jednom ni u jednom drugom slučaju. Mislim, možemo navoditi ovaj, i koje kakve razne ovaj, srpske slučajeve, ali sad da se ne igramo nacionalnog ključa nema. Osjećaš li ti ikad, Miljenko, osjećaš li se ikad tjeranim iz bosansko-hercegovačke književnosti, kako si malo prije... A ja to, ja to n, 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 u tom kontekstu o sebi zaista nikad nisam razmišljao i o, u tom kontekstu o sebi ne razmišljam. Mislim, iz bosansko-hercegovačke književnosti ili iz književnosti Bosne i Hercegovine, pa mene teško da Iko može istirat, jer ja sam Bosansko-Hercegovačka književnost. Ovo, ovo, kad, <laughs> ovo, kad, ovo kad izgovaram, e, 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 zaista ne, e, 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 nemam namjeru biti nešto jako ovaj, prepotentan. Nije to u tom smislu izrečeno. E, nego je, to naprosto, nego je to naprosto činjenica. E, ja sam napisao Sarajevski malbor, na primjer. E, to je knjiga koja na našem jeziku i na našim jezicima nekome nešto znači. E, i to je knjiga koja je prevedena i na neke druge jezike. I tamo također nekome nešto znači. E, to je knjiga o jednom imaginarnom Sarajevu, o mom imaginarnom Sarajevu. Sarajevo je Bosna i Hercegovina. I kako onda e, potrefit, kako onda udesit, da ja nisam bosansko hercegovačka književnost a da sad bosansko hercegovačka književnost jest neki ne znam ono svejedno tko pogotovo što e, e, pripadanje određenoj kulturi a ja kao i svi mi pripadam ne samo jednoj kulturi, uh, nego je moj slučaj kompleksan i kompliciran. Kao što su kompleksni i komplicirani uglavnom svi naši slučajevi. Dakle, pripadanje nekoj kulturi nije, uh, nije stvar učlanjivanja i iščlanjivanja. I nije stvar E, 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 nije stvar e, koja sama po sebi ima ikakve e, moralne kvalitete ja nemam pojma ja kad govorim recimo o emiru kusturici ja niti govorim o njegovim političkim stavovima niti ja govorim o, o tome je li on dobar ili loš čovjek je li on nekome nešto opsovao, je li on potpisao ovu ili onu peticiju, proglas, je li on član ovoga i onoga, je li on s Dodikom ili nije s Dodikom. Ja govorim o njegovim filmovima i kažem da nije pametno e, ograđivati se od njegovih filmova i od njega kao od, od e, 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 autentičnog umjetničkog genija jer tim ograđivanjem se gubi da se tako izrazim vlastiti vlastiti identitet. U krajnjoj liniji gubi se gubi se vlastita imaginacija, gubi se gubi se, gubi se moć maštanja. Sarajevo ponekad ne odaje dužnu počast, ako se mu to može tako reći. Ovaj, ni, ni pjesnicima, pisima, koji nisu imali s njim nikakve konflikte. Evo recimo e, Izet Sarajlić još nema ulicu u Sarajevu. Na komemoraciji Marku Vešoviću gledao sam je, došlo je 10-15 ljudi. E, nekako ovaj, taj grad se nekako čudno zna odnositi prema svojim umjetnicima. Uvjetno rečeno svojim umjetnicima, umjetnicima naravno. Vi ste sami, u, u, ti si sam, izvini, pa sad na vi, čim mi je teže pitanje, odem na vi. Ja, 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 ja. Ti si sam imao neugodnosti u Sarajevu, doslovno na, na ulici. Zašto je to tako? Ovako, ja mislim da postoji jedna... ovaj. Uh, jedna strateška greška u tvom iskazu uh, koja proizlazi iz nečega što si, uh, si preuzeo što je pogrešno. Dakle, niko nikad nije imao nikakav problem sa Sarajevom uh -huh. i Sarajevo se ni prema kome i ni prema čemu ne odnosi ovako i onako. Možda sam trebao reći sarajska književna posto, scena, recimo. Čak ne ni to. Postoje naprosto konkretni ljudi koji na različitim mjestima i u različitim prilikama se skrivaju iza nekih širih identiteta ili većih pojmova od samih sebe pa se onda, pa se, pa se onda skrivaju iza sarajeva kao što se ovdje skrivaju iza hrvatstva kao što se ne znam ono negdje drugdje skrivaju iza nečeg drugog to su dakle to su dakle ljudi koji E, e, nemaju ni, ni e, snage, u krajnjoj liniji ni autoriteta, ni obraza, da kažu ono meni taj i taj ono smeta, ja ću njemu ono što bi se reklo zabraniti da on hoda ulicama Konkretno ovoga grada. Konkretno ovdje je bio u pitanju incident koji, je, koji si imao sa Farukom Šehićem, koji je poslije napisao to su, jedan to... težak, težak tekst, ne imenujući te, ali... Pa lijepo, ali, ali to, to, ti je, to ti je sve skupa pitanje uh, uh, za čovjeka kojeg spominješ i to sve skupa se tiče njega, a ne mene. I uh, taj čovjek kao i nijedan drugi čovjek, uh, pogotovo kako bi se reklo te vrste, uh, iz moje perspektive nije nije sarajevo je sarajevo je naprosto, sarajevo je naprosto ne, nešto drugo i od mene nikad, nikad nećeš e, doživjeti to da ja e, nečija e, lična imena pokrivam, pokrivam sarajevo ili e, da nečije, nečije huljstvo e, e, nazivam, nazivam sarajevo Ovdje je moja odgovornost, nisam znao kako se izraziti jer mi je neugodno postaviti pitanje pa je onda Sarajevo. Naravno, Nije Sarajevo, ti, konkretni to je, ne su ne biti, pojedinci. Ne bi ti ja, ja, ja to ni prigovarao. Kao što su da, pojedinci, da, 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 da je to samo do Kao što si za, po, za pojedince uh, koji su o tome pisali, član UZP-a, uh, hrvatski nacionalist, bio nakon istupa iz uh, Pena, uh, pretpostavljam da si istupio između ostalog zbog solidarnosti sa Ivanom Lovrenovićem nakon... Ne, ja sam istupio e, zbog e, demonstracije njihovog e, surovog i prljavog većinskog nacionalizma. E, I zbog e, nečega što bi se moglo nazvat e, e, krajnje dobronamjerno selektivnim antifašizmom. Jer je to onaj antifašizam koji za e, svoju metu nalazi samo Ustaše i one koje se proglasi za Ustašama, ali i to pod jednim uvjetom, da su ti Ustaše katoličkih imena i prezimena. Jer ako je neko Ustaša, a vragu bio je musliman, e onda će se reći da on nije bio Ustaša. To je, e, kako bi se reklo, ta centrala sarajevskog pena sa kojom ja naprosto više nisam uh, mogao imati ništa nakon što su oni demonstrirali svoj uh, veliki čuveni uh, kujovićevski antifašizam protiv uh, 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 uh. Sarajevske, to jest vrh Bosanske nadbiskupije i protiv jedne u ostalom, da se razumijemo, prilično idiotske, ali s druge strane legitimne vjersko-političke manifestacije u toj, u toj nadbiskupiji. Kad se to događalo, taj slučaj kad se odvijao, i tako ja sam razmišljao Piše onako kao čovjek koji dolazi iz Bosne i Hercegovine i piše se kao Hrvat iz Bosne i Hercegovine. Znam koliko je to smetalo iz, iz različitih razloga ljudima koji su Hrvati iz Bosne i Hercegovine. Ta demonstracija protiv uh, Blajburga. S jedne strane razumijem ove jer to organizira ovaj počasni Blajburški vod koji je pravio dosta nereda i zašto ga gurate, zašto to gurate nama u Sarajevo, otprilike to taj stav. A s druge strane, ti Hrvati iz Bosne i Hercegovine, pa među njima su ljudi koji imaju potomke koji su izginuli na tom Blajburgu, neki ni krivi ni dužni jer su tamo ljudi stradali i ni krivi ni dužni, između ostalog. E, ali čini mi se da se taj glas Hrvata iz Bosne i Hercegovine, točnije Hrvata iz Bosne, sad gledam iz pozicije Srednje Bosne, više uopće ne uvažava. Da, da ti Hrvati iz Srednje Bosne čini mi se da su osuđeni na nestanak i da ovaj, to neće dobro završiti za, za, za taj narod. Olje, kako ti vidiš tu situaciju? Izvini što sam ovako skočio, podsjetilo me, asociralo me preko Ivana Lovrenovića njegova knjiga Bosanski Hrvati, odoh na bosanske Hrvate. Pa, prvo meni je... Uh... o tome je u neku ruku neugodno govorit jer kad ja o tome govorim iz zagreba to je onda uh, onda je jako teško izbjeći nešto što bi se moglo nazvat patronizirajućim položajem i uh, a opet s druge strane uh, ako bih o tome šutio, onda bi se, onda bi se moglo reći da, da me e, za taj svijet nije briga, kao što za taj svijet nije briga hrvatsku politiku od 1990. do danas, jer od 1990. do danas točno onako čista srca i mirne duše reći, nije postojalo e, dobre hrvatske politike prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, e, a pogotovo ne prema Hrvatima e, u Bosni i Hrvatima u Srednjoj Bosni. Dakle, to je e, išlo od lošeg prema gorem i ne znam prema čemu e, ovog trenutka osjećam veći bijes i veće gađenje Prema, prema velikim, velikim Hrvatinama koji su, koji su s desnice ostavili taj narod bez zemlje, bez domovine i bez zavičaja. Sve se silno boreći najprije za Hrvatsku do Drine, a onda za Hrvatsku u čuvenim Banovinskim, banovinskim granicama ili su mi ili su mi uh, uh, gadni uh, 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 hrvatski i zagrebački ljevičari koji su uh, koji su kako bi se reklo uh, dio istog ovog penovskog sarajevskog nagovora koji u tom svijetu u tom hrvatskom svijetu vide ovaj, samo samo ustaše i koji se prave nevješti prema činjenici da u Bosni i Hercegovini bilo kakvi Hrvati uopće i postoje. Jer kak ti uh, uh, moraš biti uh, Hrvat u Bosni, ne? Tamo tamo su Hercegovci. Uh, tako da, e sad, ružno je govoriti o sudbini e, tog svijeta u srednjoj bosni e, ukoliko taj svijet u određenom broju u određenoj e, situaciji i dan danas živi ukoliko taj svijet e, tamo ima svoje kuće svoje svoja sela svoje gradove svoje komšije koje, koje su druge, druge vjere ili, ili nacije svoje ideje o, o onome što je njihovo i, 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 i gdje, su, gdje su oni kako sad kako sad govorit da toga sutra neće biti ili da toga već danas možda, možda nema. Ja tako, um, ja tako nekako ne, ne mogu ne mogu govoriti nekako mi je, nekako mi je na, naprosto neprihvatljivo ne to izreći. A s druge strane činjenica je da u samoj Bosni i Hercegovini ne postoji nikakva konstruktivna da to tako nazovemo hrvatska politika. Isto tako u samoj Bosni i Hercegovini ne postoji, to se sad mirne duše može reći, nikakva multietnička politička forma koja bi na bilo koji način uvažavala e, i postojanje i minimalna građanska i nacionalna prava tih, tih Hrvata. E, o tome da ništa konstruktivno u odnosu na njih ne postoji u Hrvatskoj, to smo već rekli, ali nikad dovoljno da se, da se to ponovi i šta onda zapravo njihovo uopće u bosni i hercegovini još uvijek pogotovo u bosni još uvijek postoji osim što postoje oni sami osim što postoji njihova kultura i tradicija koju im pokušavaju oduzeti, preimenovati je, prekodirati je, pretumačiti je. E, I osim što postoje njihova e, duga obiteljska sjećanja, osim što postoje njihovi toponimi, njihova sela, njihove, njihova kreševa, guče, gore, e, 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 i fraznic. Busovače i vitezi i, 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 i travnici osim, osim, osim što dakle postoji sve ono što je što je na neki način oduvijek oduvijek postojalo ali i osim što postoje recimo neki, neki jako važni novi, novi pisci i vrlo, vrlo je u svemu tome zanimljivo Uh, ti novi pisci su uh, u dva najmarkantnija slučaja zapravo spisateljica. To, to su Magdalena Blažević i, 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 i Gloria, Gloria Lujanović. Dakle, taj, taj svijet postoji i ja bih volio da se o njemu govori kao o svijetu koji postoji uh, bez obzira bez obzira na na prognoze mm, čak ne čak ne ni prognoze nego na na kako bi se reklo na na to na to nestajanje i uništavanje koje traje već 30 35 godina koje je započelo sa predsjednikom svih Hrvata Franjom Tužmanom nastavilo se sa predsjednikom Republike Hrvatske i najomiljenijim hrvatskim političarem u Bosni i Hercegovini uopće s tipom Mesićem. Produbilo se u premijerskom mandatu Zorana Milanovića o, i svoje o, posebno huljske vrhunce dosegnulo nakon ulaska Hrvatske u EU uniju u mandatima velikoga hrvatskog kancelara Plenkovića. Ti si, Miljenko, sve to pisao i opisao u brojnim novinarskim, između ostalog, tekstovima, a ti novinarski tekstovi su, koliko ja pratim, ti donijeli prilično veliki broj neprijatelja, veći nego što ti je donijela književnost, neprijatelja, ljudi koji se ne slažu, koji... Zanima me, je li ti žao što si se morao u tolikoj mjeri baviti novinarstvom što nisi svo to vrijeme mogao posvetiti uh, pisanju. Ne, ne, ne. I zanima me, uznemiruju li te polemike uh, o, onaj slučaj koji si imao sa recimo Aralicom, pa si imao s Katunarićem polemiku, pa su, tu, tu su neke polemike gdje padaju najteže riječi, gdje se m, praktički ne bira oružje. Kako to intimno, ovaj, kako to izdržavaš? Meni taj pritisak nije lako nositi nekad ga bude nemjerljivo manji nego pritisak kojem si ti izložen s ove strane o kojoj govorim. Puno si pitanja postavio ovako. Prvo, prvo pitanje je to uh, uh, novinarstvo i književnost. Uh, pisanje je jedno. Uvijek. I uh, ja sam naprosto od malih nogu volio novine, i do dan danas volim pisa, pisanje za novine. I ja ću vjerojatno ostati posljednji novinski pisac ovaj na ovim prostorima. Istina, čim sam to izgovorio, u sebi sam se ugrizo za jezik ja i nekoliko nas. Ovaj nekoliko nas koji naprosto volimo novine. Mislim, moj prijatelj Teofil Pančiš, moj prijatelj Boris Dežulović i još nekoliko mojih prijatelja. Bona ste dinosauri već. Mi, mi, na, mi, volimo, mi, volimo, mi volimo novine. E, uh, to, je, to je jedna stvar i, i ja od kad sam se uh, počeo baviti pisanjem zapravo je to u mojoj glavi bilo udvojeno. Uh, o, tvoje pitanje da li mi je krivo što sam stekao tako veliki broj neprijatelja ili uh, toliko različite neprijatelje što je još mnogo interesantnije, dakle neprijatelje od, uh, kako bi se reklo, uh, od desnice do ljevice, obuhvaćajući ovaj, i liberale. Kao uh, da si ih skupljao, kao sličice. Da. G u trenucima kad sam recimo desperatan, kad sam kad sam onako baš ono ovaj, u lošem raspoloženju, da ne kažem u čemu drugom, tad tad stvarno mislim da šta mi je sve to skupa trebalo i šta sam ja to sebi zapravo od života napravio. A kad hladno o tome mislim naprosto shvaćam da niko ne može protiv svoga karaktera i protiv protiv svoje naravi e, i sve u tom smislu e, proizvodnje neprijatelja što sam učinio ili golema većina toga je nažalost e, posljedica neke greške u, u čovjekovoj prirodi, u čovjekovoj čudi, u karakteru. Jer sve je to moglo ovaj, i drugčije sa ponešto manje zamjeranje. Mirnim putem. <laughs> a, a što se tiče polemika, ja nisakim, ni, ni u kakvoj polemici nisam bio sad već u protekle 20, 21 godinu. Posljednji put sam se, kako bi se reklo, pokoško oko Mišela Uelbeka sa rečenim Katunarićem. I e, to je isto zanimljivo sjetiti se šta mi je bila tema. Kao i u slučaju čuvene polemike sa Aralicom, tema su mi bili muslimani i islam. Šta je meni to trebalo, opet kažem, ovaj, riječ je o stvari, stvar samo, samo karaktera i stvar je te tog, tog uvjerenja da se da je svađa da je svađa u javnosti e, mnogo bolja od šutnje, od muka, od prešučivanja. E, Odustao sam od toga kad sam shvatio da, da u e, sredini i u kulturi koja je u najvećoj mjeri e, zasnovana na prešućivanju i na proizvođenju paralelnih stvarnosti koje sa stvarnom stvarnosti ili s istinom nemaju previše veze. Ja sam, ja sam zapravo sa tim uspio prestat. Eto, uspio sam prestat pušit i uspio sam prestat voditi privatne, privatne ratove te vrste. Šta je bilo teže, Miljenko? Jer si na glasu bome kao čovjek koji se spreman uhvatiti u, u u obračun. Začas. I na glasu si kao čovjek koji dugo pamti te obračune, je li to točno? Vrlo lako je prestati pušiti. A ovaj a što se tiče pamćenja ja ja inače imam dobro pamćenje, da kucnem u drvo, ovaj i ja pamtim, ja pamtim sve. A ovaj, oni uh, koji me ne vole će reći da sam pri tome, da sam pri tome zlopantilo, ali istina je, istina je da sam ja ovaj, da sam ja vrlo spreman preko koje čega uh, preći ljudima preći. Baš sam da. te htio pitati, dogodi li se pomirenja nakon tih javnih obračuna? A pomirenjima se uglavnom ne piše. Dogodi li se toga? O, da, kako da ne. Ka, kako da ne. Ja sam, recimo, evo, navešću jedan, jedan primjer. Ja sam neke ružne stvari napisao o zdravku zimi. Nakon čega je zdravko zima, meni na e, nelijep način odgovorio. E, I nakon toga je prolazilo neko vrijeme i e, novi list je zdravku zimi, kad je otišao u penziju, ukinuo kolumnu. I tu opet dolazimo do pitanja mog ovaj moje čudi. Ovaj bez obzira na to što ja sa Zdravkom Zimom u to vrijeme nisam govorio niti sam ga pozdravljao na ulici. Ja obično kad se sa njim posvađam, ja ga prestanem pozdravljati, on mene prestane pozdravljati, to je to. Ovaj dakle, bez obzira na to ja sam napisao tekst u kojem sam koje sam ovaj, napisao, da se pisca ne može umiroviti i da to što je uradilo uredništvo Novog lista, da je to najprije škodljivo za Novi list, a drugo da je to naprosto jedan u kulturnom spislu uh, besprizoran čin. Uh. I bi nakon bi... toga, bi... čekaj oprosti, da i nakon toga, mislim, naravno naravno da, da, da sam se nakon toga ovaj, morao i, i ovako uh, uh, privatno pomiriti sa zdravkom zimom, jer, uh, jer bi naprosto bilo suludo da ja njega sad hvalim po novinama, a da, a a da, a ne, ne da ga ne pozdravljam na ulici. Volim te trenutke pomirenja. I onda se to pretvorilo u nešto posve... Onda smo si, kako se to u Zagrebu kažem, bili isti kakvi smo si bili i prije. Ali, ali, ali da, mislim, ma, u osnovi jako je malo uh, od svih tih ljudi, jako je malo onih sa kojima ja zaista ne bi nikakvog posla u životu ovaj, uopće imao. I, uh, a opet s druge strane uh, i među ovim ljutim desničarima Uh, sa kojima se nisam morao ni svađati da bi bio posvađan uh, je u osnovi malo onih sa kojima ja ne bih htio razgovarati, sa kojima ne bih htio uh, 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 ništa imati. Jer ja nisam, ja sam asocijalan i nekomunikativan, ja se ne volim družiti. Ali s druge strane sam naprosto znati željen. Koliko je Zagreb razvio te tvoje osobine? Ni najmanje. Nije, Ni najmanje. nije utjecao Zagreb, na to? Ne, ne, ne. Zagreb je upravo suprotno. Zagreb me je u znatnoj mjeri uh, opustio. Jer Zagreb je grad koji uh, u kojem ljudi poštuju tvoje pravo na distancu i tvoje pravo na mrzovolju i tvoje pravo na nedruženje. I e, ovdje ti, ako nisi primijetio, ljudi ne ulaze u auru tek tako. To nije, mislim, ko u da ti poznati i nepoznati skaču po glavi, padaju u zagrljaj, zovute na kafu, vuku te na pivu i, mislim, ono, e, e, zvone ti nepozvani na vrat mene je to kao klinca izluđivalo i mučilo i ja sam se osjećao loše sa tim neposrednim i srdačnim načinom kod ljudi u tom smislu je zagreb za mene puno puno, ovaj, puno bolje mjesto miljenko u, u zagrebu na književnoj sceni zamjeraju ti b, da utjecaj na neke književne nagrade. Ja se ne razumijem u to, ja nisam čovjek iz književnosti, niti ovaj, pratim nagrade, ja čitam onako šta mi preporuče, šta mi dođe pod ruku. Imaš li ti zbilja utjecaja kod dodjele književnih nagradi, imaš li ambicija utjecati i, i kako, kako e, gledaš na to što te doživljavaju kao čovjeka iz kulture koji želi biti sve prisutni? Uh, ovako, ja ako imam kakav utjecaj, imam ga isključivo preko onog što napišem. Uh, zbog toga što nisam član ničega, to jest jesam, ne bi vjerovao, ja sam član društva hrvatskih književnika. To mi je potrebno zbog uh, porezne olakšice. Uh, postao, što bi se reklo, greškom su me primili 1993. godine. I od 1993. do danas, evo, ne znaju šta će sa mnom. U zadnjih 25 godina nisam nogom stupio u tu zgradu. Ali sam član, redovno plaćam članarinu, što mislim i nastaviti. Naprosto da bi ovaj, imao socijalne, kako bi se reklo, socijalno-fiskalne posljedice te, te, to, tog članstva. Dakle, kako nisam član ničega, ne mogu nigdje ni utjecat neformalno. A formalno, ako mogu utjecat svojim pisanjem, naglašavajući neke knjige kao dobre, meni je jako drago Uh, i da mogu, ako mogu. A još mi je draže ako neko misli da ja to na takav način mogu jer to to djeluje kao, kao kompliment. Uh, a ne želim bit sve prisutan ali ja se naprosto bavim tim poslom. Ja sam... Ja sam kroničar jednog uh, jednog društva, jednog života, jedne kulture. Ja sam kroničar jedne, uh, to se u Zagrebu ne zove tako, htio sam reći jedne čaršije, ali možemo to nekako drugčije nazvat. I to je, to je, to je moj... Uh, to je s jedne strane moj posao, a s druge strane, to je dio moje književne, rekao bih, teme i strasti. Miljenko, još dvije stvari sam te htio pitati. Jedna je vezana za tvoje, tekstove, sad mislim na novinske tekstove, odnosno na tekstove, postoji takvi tekstovi tvoje književnosti gdje ja možda potpuno krivo često čitam neku vrstu ogorčenosti. Je li ja to krivo čitam ili ta nekakva ogorčenost stvarno tamo postoji i čime je izazvana ako postoji? Pa, ja se trudim ne zvučati ogorčeno. A ali ne, n, e, ne, bih, e, ne bih rekao da sam ogorčen ali e, očito da postoji nešto u mom načinu što povremeno zna tako djelovati i kad to primijetim pokušavam Pokušavam to, uh, pokušavam to ispravljati, ali, uh, ali dopuštam da ne primijetim baš uvijek i baš u svakoj situaciji. Ali, uh, možda se tu radi o tome što ja volim tu uh, antagonizirajuću gestu uh, Najprije uvijek sam volio takve uh, novinske pisce, uvijek sam volio takve eseiste, uvijek sam volio takve kroničare. Uh, sam Krleža mi je najdraži onda kad je antagonizirajući, uh, a od toga mi je još kod njega draže uh, kad u tom antagoniziranju nije u pravu to je, to je recimo kod e, e, meni su e, kod krleže daleko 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 najdraži njegovi eseji e, sa čim se postavkama ili stavovima ni na koji način ne slaže recimo on kad e, krene pljuvat e, po e, avangardnoj umjetnosti ili po onim dijelovima avangarde koji njemu ova, idu na živce meni je, to, meni je to strašno drago ja to jako volim a, moguće je a, da su me takvi pisci a, zarazili a, zarazili nečim u stavu i načinu i diskursu, a kako ovaj, ja ipak jel te nisam krleža ili sad da budem jako skroman, nisam njih dostojan, onda to kod mene može zvučati kao ogorčenost. I ovdje još za kraj sam te htio pitati kad sam zamišljao ove razgovore koje radim. Ja sam to zamislio kao e, neko mjesto gdje ću razgovarati sa pametnim ljudima, sa svih strana, da, da na jednom mjestu e, ljudi vide e, goste različitih identiteta iz, različ, iz različitih sredina u naivnoj želji da, da ljude približim jedne drugima. Treba li miriti narode koji su jučer ratovali i jesmo li ih uspjeli i šta, i, i šta ih može uopće pomiriti kako se treba postaviti prema tome dok te ovo pitam, imam na umu tvoju rečenicu da Hrvatska i Srpska kultura nikad nisu bili bliže, izveo si to taj zaključak iz ovih pet koncerata Aleksandre Prijović da, da, da je Hrvatska kultura sve napravila da se zapravo mladi Hrvati približe toj vrsti kulture koja se javlja recimo u Srbiji Uh, šta je bilo prvo? Treba li miriti? Treba li ih miriti? Jes, mirimo li... Uh, ti si, uh, pitajući treba li ih miriti, uh, izgovorio uh, jednu frazu uh, koja je, uh, kako bi ti rekao, koja je uh, problematična i koju treba osvještavati. Uh, rekao si koji su dojuče ratova. Ja bih ti samo ovaj, napomenuo da je ovo 2024. <laughs> da. godina, da je rat, e, dakle, da je e, oluja sa kojom je zapravo srpsko-hrvatski rat na nesretan način završio, e, e, bila prije 29 godina pozivam se na tvoju rečenicu da ne živimo ono nakon rata jer dotle nikad nismo dobacili. E, i ovo bi nama, ovo bi nama trebala po, što bi se reklo, starom računanju vremena, bit 1974. godina. sedamdeset 1974. godine, koje se ja vrlo svježe sjećam, je drugi svjetski rad bio tako užasno daleko da smo se mi klinci iza leđa smijali partizanskim prvoborcima koji bi nam u vrijeme e, revolucionarnih praznika dolazili u školu pričat kako je bilo u ratu. Danas se mi ratu ni na koji način ne smijemo, nego govorimo i osjećamo da je to bilo jučer. E, I to je, to, je zapravo, to je zapravo strašno i to prvo bi nekako u svojoj glavi trebalo ispraviti, popraviti, trebalo bi e, u svojoj glavi popraviti taj strašni pustošeći osjećaj da je rat e, bio jučer, e, a taj osjećaj dolazi iz toga što se rat zapravo i dalje vodi i što rat nije završen i što su se samo promijenile okolnosti okolnosti tog ratovanja i sad sad se sad se rat vodi na jedan puno prijatniji puno uh, ugodniji način ali sa na neki način strašnim emocionalnim uh, i mentalnim ulogom jer uh, da se vratimo na Bosnu i Hercegovinu budući da maho ti ne maho obojici nam je to jel ovaj prva i posljednja tema danas u bosni i hercegovini su nesumnjivo međunacionalni odnosi da to tako nazovem da su međusobne mržnje intenzivnije nego što su bile Uh, u trenutku kad je u bosni i hercegovini izbio rat dakle uh, uh, manja, je, manja je bila mržnja onih koji su poveli rat nego što je mržnja onih koji danas uh, žive uh, jedni među drugima i jedni pokraj drugih. I to je recimo zastrašujuća stvar. To je zastrašujuća stvar e, sa stanovišta e, mentalnog i emocionalnog zdravlja ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini, ali i sa stanovišta mentalnog e, i emocionalnog zdravlja nas koji živi mahotine mahom, mi smo jednim dobrim dijelom svoje svijesti tamo. I uh, to je recimo uh, posljedica odbijanja s jedne strane prihvaćanja činjenice da je rat završio, a s druge strane odbijanja bilo kakve mogućnosti uh, da se da se uh, suživi sa osjećajem drugog i da se iz perspektive drugog pokušavaju riješiti riješiti neke, neke, najminimalnije, najminimalnije stvari, da se, rješavaju komunalni problemi misleći o tome kako, kako, kako je drugome. Kod nas je misliti o tome kako je to, i to je, nije samo u Bosni i Hercegovini tako, misliti o tome kako je to u Hrvatskoj, recimo, bit Srbin. Ti ako kao većinac, kao Hrvat, želiš misliti o tome kako je bit Srbin u Hrvatskoj, ti kao da kao da se odaješ nekoj gadnoj seksualnoj perverziji. Otprilike te tako, tako tretiraju, kao da kao da ali stvarno nisi normalan kao da spolno opčiš sa ovcom a to je ta misao kako je onom drugom i kako je biti drugi je od toga počinje kultura od toga počinje civilizacija tu prestaju ratovi mi to nismo ni jednog trenutka u ovih 30 godina promislili. Kako je, pa dobro, u redu, možeš ti misliti da su ti ljudi na traktorima u augustu 1995. bili da je njih da, da ih nisi ti istjero, nego da ih je Milošević istjero, da su bili svi redom zločinci. Da, možeš misliti šta god hoćeš od svega toga, ali ali kako ti baš nikad ne padne na pamet da se da malo zamisliš kako je eto na tom traktoru kad ti sad ideš prema toj ovaj, Srbiji, a iza sebe si ostavio nešto što je bilo tvoje, tvojih džedova, tvojih eh, eh, pradjedova, tvojih ne. ne i ti u toj Srbiji nemaš ništa ali, ali ti eto ideš negdje tamo zato što, zato što ovdje više ne možeš biti. Eto, kako, kako ne, nema potrebe da se, da se uživi u tu situaciju istina. E, bojim se da je to postala planetarna stvar danas i da, da, danas, da danas nikom ne pada na pamet e, iz izraelske perspektive misliti kako je to bit musliman, bit arapin, bit palestinac, a Boga mi početkom listopada prošle godine nešto ni iz muslimanske perspektive nikom nije padalo na pamet razmišljati o tome kako je biti bit Izraelac, niti jer svi, svi imaju e, totalno opravdanje da e, u svakom trenutku otkažu svaku potrebu da se razmišlja o tome kako je onom, kako je kvragu ono, onome drugom. Pa mislim, pa kako je onom drugom, čak i ako je onaj drugi zlikovac najgori. Cijenjeni gledatelji i gledateljice, Završit ćemo s ovim Miljenkovim riječima. E, zaista, zaista vjerujem da o njima treba dobro razmisliti i pokušati sam sebi odgovoriti na ova pitanja koje si ti Miljenko postavio. Hvala vam što ste nas gledali još jednom. E, preporučujemo naše druge sadržaje. Pratite nas na društvenim mrežama, Facebooku, Instagramu i TikToku. Miljenko, najsrdačnije ti zahvaljujem za ovaj razgovor. Nadam se da te nisam uvrijedio ili povrijedio tim pitanjem. Hvala ti još jednom. Hvala ti.